ovih smo dana posjetili i našeg stalnog suradnika Polikliniku dr. Tončić. Naime, tamo se održavao susret drage gošće iz Slovenije Špele, koja je sudjelujući u nagradnoj igri osvojila ni više ni manje nego operaciju nosa upravo ovdje. A za sve to uvelike je zaslužna i Špelina mama, koja je i igrala nagradnu igru. Draga Špelo, čestitam ti na osvojenoj vrijednoj nagradi. U Poliklinici dr. Tončić u nagradnoj igri na spletnoj strani govori se. Nadamo se da ćeš dolazeći božićne i novogodišnje praznike provesti u krugu svoje obitelji i najbližih prijatelja sa novim i boljim izgledom. Najljepše hvala. Hvala tebi. Evo Špela, kaži nam ti koje su tvoje želje, šta bi ti htjela postići, kakav bi rezultat željela, šta te smeta najviše na tom nosiću? Želim si tule, tule stran grbica, poravnat, pa ti si tule kar gre mečka na dol da se malo digne. Da se malo podigne, dobro. Evo ti malo ogledalo, pa možemo zajedno pogledat. Evo, znači, ovako kada bi grbicu smanjili, malo skratili nos, to bi bilo u redu za tebe. U redu, ja. Dobro. Evo, malo ćemo nos smanjiti, grbicu ćemo odstraniti, izravnat ćemo ga, malo ćemo ga skratiti i na taj način ćemo postići najbolji efekt. Nakon kratkog pregleda dr. Dinko Tončić dogovorio se sa Špelom o samome zahvatu i objasnio što će se sve raditi. Naime, treba znati da je operacija nosa ili rinoplastika estetska operacija koja spada u najelegantnije, najsofisticiranije, ali i za doktora najzahtjevnije operacije. Oko za detalj i ljubav prema umjetnosti, posebno slikanju, te izvrsno poznavanje kirurških tehnika, doktoru Tončiću omogućuje da dugogodišnje želje svojih pacijenata pretvori u stvarnost. Estetska korekcija nosa je operacija prilikom koje perfekcionizam i minucioznost kirurga najviše dolaze do izražaja. Špeli se dakle nije sviđao njen nos, pa su se složili da ga treba vrlo lijepo oblikovati. Nakon svih dogovora ispratili smo i mi, kao i njena cijela obitelj, Špelu u operacionu salu i zahvat je lagano mogao početi. Iako sama estetska operacija nosa traje svega 30 do 60 minuta, iza nje, da bi se uspješno obavila, stoji niz godina rada estetskog kirurga te poznavanje velikog broja kirurških metoda, kako bi se za konkretan slučaj mogla odabrati najprikladnija. Nakon što je nos kreiran i napravljen kao što je zamišljeno, Špela je dobila tampone i kalup za nos i njen je oporavak mogao početi. Uspjeh estetske operacije nosa ovisi o mnogim faktorima. Na prvom mjestu su vještina i iskustvo kirurga. Neobično važan faktor su i anatomske posebnosti kože i potkožnih struktura, način zarastanja i reakcija pacijenta na operaciju. Nadalje, uspjeh ovisi i o preoperativnoj konzultaciji i pregledu pacijenta, gdje se precizno definiraju želje pacijenata koje se moraju uskladiti s kirurškim mogućnostima, a one su diktirane anatomskim posebnostima svakog pacijenta. Mi smo Špelu posjetili opet za 7 dana i na potpuno oduševljenje krajnji nas je rezultat ostavio bez daha. Ja prepoznaš svoj nos? Lis je lip. Super je. Super, super. Jako je lijepo ispalo. Evo, ja mislim da ćeš biti zadovoljna sa ovime. Ja se vide. Kako je razlika prije i poslije? Kilo je zibar ravan. Pazi, kad se nasmojem ili grineš do tale from kunica. Da, da, kunica. E sad ćeš biti prava punčka. Ja. Primijetili smo da Špela nema ni traga masnicama, što je rezultat i njene discipline kod oporavka, ali i liječnikove nježne ruke. Kako bi sad opisala, na primjer, cijelo to iskustvo, svoju operaciju, oporavak i rezultat?
Jaz mislim, da operacija ni ben bau-bau, tako da jo priporočam vsem tistim, ki si želijo lepšega izgleda, pa ki želijo biti bolj samozavestni. Aha. Ali sve u svemu ono, prošlo je sve dobro, jel' tako? Ja. Bolo vam nije bilo? Ne, ni boljeno, sve je išlo, čisto lepo skos. Oporavak je išao dobro i ono što je najvažniji rezultat je super. Yeah. Ne? I ono što ja kažem svojim pacijentima uvijek, to je jedan proces koji traje, sama operacija traje sat vremena, oporavak traje tjedan dana i rezultat koji ćeš dobiti ti je za cijeli život. Yeah. Znači, nije za idući mjesec, dva, tri, nego je za cijeli život. Tako da ovoga, mislim da se sve skupa isplatilo. Ja se vidim. Vrijeme je da vas podsjetimo kako je Špela izgledala prije, a kako sada. Dobro pogledajte. Dakle, dragi gledatelji, kada je vaš nos u pitanju, nema straha. Bilo da je kriv, kvrgav ili velik, važno je samo znati odabrati prave ruke i taj estetski nedostatak zauvijek riješiti.